64 parkirna mjesta za osobne automobile, od čega su četiri za osobe s invaliditetom, a četiri za roditelje s djecom, te šest za autobuse. Ovako izgleda novo parkiralište na Vučedolu. Izgrađena je i pristupna cesta duljine 511 metara, te vodi prema arheološkom parku Vučedol, a nastavlja se prema naselju. Upravo za ušetkom ovog infrastrukturnog objekta, dakle pristupne ceste, sa svim pratećim sadržajima, stazama, dakle, horizontalnom, vertikalnom prometnom signalizacijom, odvodnjom oborinskih voda, javnom rasvitom i tako dalje i tako dalje, riješili zapravo i završili tu jednu vrlo bitnu fazu koja će, nadam se, voditi ka što žurnijoj realizaciji ostalih faza kako bi se primakli do ovoga za Vukovar strateškog, ali i višegodišnjeg projekta. Ovaj projekt je bio kompleksan, radila se odvodnja, kolnička konstrukcija, javna rasvjeta, cesta, sam od 500 nešto metra biciklističke staze, krajobrazno uređenje, 60 parkirnih mjesta, šest autobusnih i tako. E, bio je velik to zaloga i za nas, ali drago mi je jer smo završili smo ga i mislili smo ga uspješno završili. Ukupna vrijednost projekta izgradnje pristupne ceste s parkiralištem iznosi nešto više od 1.170.000 eura. S ovim potezom sa završetkom ovog objekta očekujemo da će Ukvar dobiti još jedan značajni iskorak u smislu turističke atraktivnosti, naravno prezentacije kulturne baštine grada Vukovara i, i okolnog kraja, poglavito naravno i, i s fokusom na učedolsku kulturu, ali jednako tako da će se proširiti i jedna baza, možda i stvoriti kritična točka za znanost, odnosno za sve one koji se bave arheologijom i povješću Sretni smo da danas možemo vidjeti da je grad Vukovar završio jednu od prvih svojih aktivnosti, dakle poveznice cesta i parkiralište koje je omogućilo da su građani i svi posjetitelji muzeja dođu na jedan pristojan prostor ispred same muzejske zgrade. Uskoro se očekuje i potpisivanje ugovora za novu fazu ovog velikog projekta koji je započeo još 2018. godine. To znači da ćemo kroz vrlo skoro vrijeme započeti i izgradnju ostalih objekata na Arheološkom parku, muzejski trg, planetari, vučedolsko naselje, rekonstrukcija, dakle rekonstrukcija Megrona Ljevača Bakra, vučedolska farma i restoran koji je nadaleko poznat još od prije domovinskog rata, dakle, koji je onda u tome trenutku dra dramatično stradao, a sada ćemo dobiti zamjensku zgradu u kojoj ćemo imati priliku posjetiteljima prezentirati vučilsku prehranu. Drago nam je što je grad Vukovar uspio izvršiti ovu svoju aktivnost u financijskoj perspektivi 2014-2020, tako da ono što nam ostaje, je, kao što je ravnateljica rekla, potpisivanje novog ugovora, nadam se da ćemo sa ostalim radovima započeti već ove godine a što se tiče grada vukovara ostala nam je još jedna aktivnost to je izgradnja komunalnog pristaništa u vrijednosti milijun i sto tisuća eura Ukupna vrijednost projekta Arheološkog parka vuče dolje oko 15 milijuna eura, a nakon početka građevinskih radova trebao bi se dovršiti kroz dvije godine. Vučelska kultura se sa malog prostora između Drave, Dunava i Save proširila na današnjih 13 evropskih zemalja. Dakle, govorimo o jednoj pravoj civilizaciji tri tisuća prije Krista i zato je važno da muzej Vučelske kulture kao nacionalni muzej prezentira tu vrijednu baštinu, da se povezujemo sa drugim baštinskim ustanovama na čitavom prostoru rasprostorenja na Vučelske kulture i zapravo da svaki građanin Hrvatske, ne samo naše županije ili grada, bude ponosan na baštinu koju mi čuvamo, prezentiramo i dalje se brinu, brinemo o njoj. Grad Vukovar partner je na projektu Arheološki park Vučedol, čiji je nositelj muzej Vučedolske kulture. Projekt je sufinansiran sredstvima Europskih strukturnih i investicijskih fondova, sredstvima Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, te sredstvima Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara.